Stomatolozi često upotrebljavaju pojam parodontnih džepova. Što to znači? Sam pojam parodontnih džepova objasnit ću vam na primjeru ove slike. Znači, kod gubitka zubne kosti ostaje višak zubnog mesa. Između zubnog mesa i zuba, znači, je prostor u kojem se skupljaju, znači, štetne tvari, hrana, te bakterije, te još više pospješuju ovoga gubitak zubne kosti i samim time posljedično i gubitak zuba. Znači, kako bi se sanirala parodontoza, prvenstveno se moraju sanirati parodontni džepovi.